Neki smo svi mišljenja da kada dobijemo uputnicu za bolničko liječenje, da je to pravo koje je neosporivo. Međutim, postoje različita prava i postoje neki propisi po kojima neko ko je osiguranik dobija pravo na bolničko liječenje. Ako, kada i zašto ima pravo na bolničko liječenje, ja sam došla do advokatice Smiljane Moravac-Babić, koja će mi reći nešto više o tome. Smiljana, dobar dan, evo, čuli ste šta je ono što nas zanima, to je pravo na bolničko liječenje, odnosno kako se ostvaruje pravo na bolničko liječenje. Pravo na bolničko liječenje ima osigurano lice na osnovu uputnice koju izdaje doktor porodične medicine. Pravo na bolničko liječenje ima osigurano lice i na osnovu uputnice koju dobije u službi hitne pomoći nakon ukazane hitne pomoći i konačno pravo na bolničko liječenje ima osigurano lice i na osnovu uputnice konsultanta. Da objasnim ko je konsultant, to je doktor specijalista zdravstvene ustanove, odnosno bolnice, sa kojom Fond zdravstvenog osiguranja ima zaključen ugovor. Tu su razne specijalnosti, interna medicina, kardiologija, pneumofiziologija, opšta hirurgija, otorinolaringologija, ortopedija, ginekologija, oftalmologija, pedijatrija i ima ih još da ne nabrajam sve. Dakle, i svih tih praktično grana, odnosno oblasti medicine, dakle, to je ta specijalistička, rekla bih, uputnica, ali ona daje pravo osiguranom licu na bolničko liječenje. Koja su prava osiguranog lica na osnovu uputnice? Pa prije svega rekla bih da doktor koji izdaje uputnice za bolničko liječenje prije samog izdavanja uputnice dužan je da upozna osigurano lice da ono ima pravo da se liječi u zdravstvenoj ustanovi, odnosno bolnici po svom izboru. Licima, osiguranim licima koja idu na dijalizu, doktor porodične medicine izdaje uputnicu koja važi 12 mjeseci. U drugim slučajevima, znači, izdaje se uputnica, to je pojedinačna uputnica koja obezbjeđuje osiguranom licu usluge iz hemio i radioterapije bez obzira na broj i ciklus tih, da kažem, hemio i radioterapija, to osigurano lice, znači, ima pravo na tu pojedinačnu uputnicu da ostvari. Kad je zdravstvena ustanova dužna da primi osigurano lice u bolnicu, a kada ne? Pa ovako, zdravstvena organizacija, odnosno ustanova, odnosno bolnica, dužna je da primi osigurano lice na bolničko liječenje ukoliko postoje medicinske indikacije za to. Ukoliko ne postoje medicinske indikacije, onda će odbiti prijem, ali šta, dužna je da sačini nalaz i mišljenje u kojem će obrazložiti razloge odbijanja prijema osiguranog lica u bolnicu i svakako je u obavezi da da uputstvo doktoru koji je izdao uputnicu o daljem postupku sa osiguranim licem koje se ne prima u zdravstvenu ustanovu, odnosno bolnicu, na liječenje. I još mogu da kažem da nakon završenog liječenja osigurano lice ima pravo i dobija otpusno pismo ili otpusnu listu gdje piše tok i ishod
liječenja osiguranog lica i svakako stručne upute za dalji nastavak liječenja tog osiguranog lica. Sva ova prava su definisana pravilnikom o pružanju zdravstvenih usluga. Tako je, definisana pravilnikom koji je utemeljen u zakonima, a to su Zakon o zdravstvenom osiguranju i Zakon o zdravstvenoj zaštiti. Hvala vam puno na ovim informacijama. Evo, čuli ste koja su prava osiguranog lica kada dobija uputnicu za bolničko liječenje, koje izdaje, na koji način je zdravstvena ustanova dužna da prihvati tu uputnicu za bolničko liječenje i šta se dešava ako ne prima pacijenta na liječenje, odnosno koje su to smjernice dalje. Ukoliko imate bilo koji problem vezano za vaše zdravstvene usluge, odnosno pružanje zdravstvenih usluga prema pacijentima, posavjetujte se sa nekim od advokata, jer sve što je u zdravstvu propisano je pravilnicima i zakonima.